Mi muškarci smo uvijek iskorištavali naivne žene i vi žene ste uvijek iskorištavale naivne muškarce. To je dio vječnog začaranog kruga, napisao mi je nedavno pratitelj na Instagramu. Ono što sam odgovorila je bilo otprilike gdje god se nalazite u tom začaranom krugu, vaš izazov je u stvari isti. Ne možete osjetiti vlastitu vrijednost, dakle nemate samopoštovanja, pa onda ili nekoga iskorištavate ili prešutno pristajete biti iskorištavani. Ali dakle to je sasvim svejedno. Pa gdje je tu zapravo rješenje? Ako ovaj tren imate takav izazov i mislite da ne možete trenutno ništa promijeniti, ima nešto što možete odmah sada učiniti. Ja vas lijepo molim da pokušate barem ne govoriti o tom svom izazovu sa ljudima koji imaju isti izazov kao što imate vi, zato jer će vas oni gurnuti još dublje u crnu rupu, neće vam pomoći, neće vam moći pružiti ruku i da izvući vas van. Ono što bi mogli, ako imate potrebu i voljeli bi progovoriti o tom svom teretu i izazovu, je da gledate razgovarati s ljudima koji su samostalno, dakle posve sami, bez ičije pomoći, uspjeli riješiti takav ili sličan izazov. Jedna sam od ljudi koji su to mogli, odnosno bila sam prisiljena sama krenuti rješavati svoj izazov i izaći iz tog začaranog kruga i zato pouzdano znam. Međutim, da sam nakon prvog razvoda braka 2004. godine mogla platiti mentora, coaching ili kako god da se to onda zvalo, ja bi svakako bila platila i bila bi angažirala nekog odličnog psihoterapeuta, ali u to vrijeme je svijet izgledao poprilično drugačije nego sada. Međutim, ono što sada znam, ali tada nisam znala, je da bi bilo bolje da jednostavno našla načina biti sama, ne ući u drugi krug s nekim novim. Jer 2016. ja ne da sam bila ponovo u crnoj rupi, nego sam bila u ponoru. Najdubljem ponoru nisam znala da takav postoji. Ali to se sada s vremenskim odmakom, dakle mogu tek reći, pokazalo zapravo jako dobrim jer sam bila prisiljena progledati. I sada pouzdano znam. Dakle, prošla sam to, izašla sam iz tog ponora i kao svi ljudi na ovom svijetu koji su uspjeli postići veliku promjenu, veliku transformaciju, uspjeli su sljedeće. Uspjeti biti u nekom trenutku svoj promatrač. I onda kao promatrač uspjeli su vidjeti svoju vrijednost, a onda je s vremenom i osjetiti. I onda doći do svog samopoštovanja i onda to mijenja sve. Onda izlazite iz tog začaranog kruga, ne pristajete biti u njemu i tek onda postajete, čak i ako ste single osoba, tek onda postajete slobodna osoba. Osoba slobodna birati da li će izaći iz tog kruga, da li će se riješiti straha i izabrati ljubav. Prije svega ljubav prema sebi, a onda vam to daje slobodu za sve drugo, jer kad se vi u odnosu sa sobom osjećate za pet, tek ste onda slobodna osoba i možete birati između ljubavi i straha. To je ono što radim s ljudima i zato se ovaj kanal zove Zrela veza. I htjela bih vam dati par pitanja koja će vam danas pomoći u svom dnevniku, ako pišete malo o njima, već doći do nekih uvida i razmišljate često o tome. Evo samo 3 kratka pitanja. Kako se danas osjećam? Zatim, da li ću danas uzeti vrijeme samo za sebe i misliti o tome? Čisto da vidim kako se osjećam i koje su danas moje želje, moje potrebe, što bih htjela. Danas imam taj unutarnji razgovor sa sobom. Što ću učiniti sa time? Što najbolje mogu danas učiniti u svom danu za sebe? I ako ne znam što učiniti, koga mogu pitati? Ko je negdje u mojoj blizini koji je sam prošao kroz izazove koje ja sada prolazim? A u svakom slučaju ono što bi mogli, prijaviti se na tjedni, znači posve besplatan newsletter na mailing listu kako bi jednom tjedno razgovarali u mailu
o tome kako se sada osjećate, što želite i kako to možete postići. Što se više bavite tim odnosom sa sobom, to će vam odnosi svih vrsta biti bolji. Dakle, bez obzira da li ste single ili zauzeti, slobodni postajete tek onda kad uspijete izaći iz tog začaranog kruga, kad tek onda možete između straha i ljubavi birati ljubav. Ja vam želim tu slobodu i da se u odnosu sa sobom osjećate. Za 5 vidimo se i pričamo o ovim najvažnijim stvarima u životu.